Marko Perković Thompson stiže u Rijeku. U sklopu svoje dvoranske turneje po Hrvatskoj na popisu se sada našla i Rijeka. Mišljenja građana podijeljena su. Bože drag, sačuvaj. Je to istina? Šta reći? Pa mislim šta, čovjek nek pjeva, nek sluša kome se sluša. Kome ne, nek začepi uši i gotovo, moje mišljenje, iskreno. Nemam nikakve stvarno neke kako se kaže, ekstremna mišljenja, ni za ni protiv. Stvarno sam bio na dva koncerta. Kao branitelj podržavam. Nek ga sluša, ko sluša, ko neće, nek ide na cecu, brate. Pa mislim da je štetno za mlade ljude da slušaju njegovu glazbu i ja osobno se ne slažem s njegovim politikama i voljela bi više da slušaju nešto malo alternativnije, da malo prošire vidike. Da, to je moje mišljenje. Bi Hrvati zadovoljni? Ništa dobro. Evo, sve je krenulo od njegovog koncerta, nažalost, i ništa dobro. Pa ja osobno ne idem, ali zašto ne? Da, nemam ništa protiv, ko voli nek izvoli, što bi se reklo, da. Super, nekako. Koncert u Riječkoj dvorani Mladosti najavljen je za 6. veljače. Mislim da pjeva domoljublju i to podržava. Ne bi išla. Zašto? Ja neću komentirati radije. Ne bih htjela komentirati, hvala. Pa slušala sam sad više ne, ali sigurno da će ići moji. Ništa, ne slušam tu muziku. Nisam čuo, ali da sam čuo, mene se to ne tiče. Thompson nije moj izbor, nije naš izbor. Ne bi išao na Thompsona. Zašto? Pa jednostavno nije moj tip glazbe i ta masovna histerija mene ne pa. 27 minuta. Točno toliko trajala je prodaja karata za Thompsonov koncert koji će se 6. veljače održati u dvorani Mladosti. Najveći problem je što je rasprodano 20 minuta, a nije u 10. Jer je zaslužio da se rasprodaje u 5. Prije nego što je sat otkucao podne, ljubitelji lika i dijela Marka Perkovića Thompsona unatoč kiši stajali su u redu, a niti pola sata nakon toga od ulaznica nije ostala niti jedna. Veselim se, zašto ne? Naš pjevač, zašto se ne bi veselio? Pratim ga još dugo, tako da ne pratim ga od jučer. Bio sam na 9 njegovih koncerata od 2010. 6 puta u Čavoglavama, jednom u Sinju i jednom u dvorani Mladosti. I to je normalno, mislim. Fama se radi bez veze. Da, nabavila, sve u redu. Nisam, malo sam u poslu pa ne stignem. Ipak, oni koji su u podne ostali kratkih rukava mogli su sreću okušati još jednom i to točno u 15 sati. Nakon rekordno rasprodanih ulaznica za koncert 6. veljače iz Thompsonovog tima na društvenim su mrežama odmah najavili drugi koncert koji će se održati u Rijeci i dan kasnije, 7. veljače. To znači da ja idem na 2 koncerta, ne samo na jedan. Pa ne znam, mislim ako ima ko slušat, zašto ne? Ako može Prijovićka, zašto ne bi i on? Iva Rinčić održala je redovnu konferenciju za novinare. Koncert Marka Perkovića Thompsona se naravno našao na dnevnom redu. Razgovarali smo i sa organizatorima i jasno naglasili obavezu poštivanja svih zakona te održavanja javnog reda i mira. Grad će sa svoje strane napraviti sve da koncert prođe u najboljem redu. Želim ovim putem i javno apelirati na posjetitelje da se pridržavaju svih nadležnih propisa, primjereno pokažu međusobno poštivanje kako bi koncerti protekli sigurno, mirno i bez incidenta. Nastup za koji ste ili za ili protiv, ili kako bi u Rijeci rekli fašist ili antifašist. Iako je Marko Perković Thompson već održao koncert u Rijeci davne 2008. ovaj koji se sprema za tjedan dana otvorio je mnoge rasprave. A baš to bila je tema izvanredne sjednice Riječkog gradskog vijeća s ciljem zabrane fašističkih i ustaških simbola. Utvrđujem kako prijedlog zaključka s obrazloženjem 13 članica i članova Gradskog vijeća grada Rijeke nije prošao sa 12 glasova za, 6 glasova protiv i 12 glasova suzdržano.
Da se rasprava uopće pokrene bila inicijativa 13 vijećnika, od kojih nijedan nije iz vladajuće većine. Sam prijedlog javno je komentirala i gradonačelnica Rinčić. Kad se odmaknu svi pojavni politički i medijski slojevi, u srži ovog prijedloga nije antifašizam, nego tek političko parazitiranje. Situacija danas u vijećnici: za jedne parazitiranje, za druge Rijeka treba zauzeti stav o tome da ne podržava govor mržnje. Pa se tako nošenje ustaških znakova i uzvikivanje pokliča ističe ne može zvati domoljubljem. A okviran zaključak vijećnika: svi su antifašisti, no ipak prijedlog se nije usvojio. A ono ime koje će još dugo odzvanjati riječkim ulicama i u brojnim raspravama, idući će vikend na noge dignuti rasprodanu dvoranu Mladosti.